Šetajući gradskim ulicama, ponekad zaboravimo kako se krećemo kroz samu povijest, hodamo stopama naših predaka, starih Dubrovčana. Jedno od takvih mjesta koje bi nas uvijek trebalo vratiti u prošlost su crkve, nositeljice dubrovačke povijesti. Jedna od njih svoje korijene vuče duboko u dubrovačku povijest, negdje oko 12. stoljeća. Riječ je o crkvi Domino, koja se nalazi na kraju današnje Široke ulice. Dobila ime po latinskom nazivu Domus Omnium Sanctorum, odnosno Dom svih svetih, jer je posvećena svim svetima, što je prikazano i na slici glavnog oltara. Riječ je o jednoj od najvažnijih srednjevjekovnih crkava u Dubrovniku. Naime, ona se spominje još u 12. stoljeću i nalazi se na jednom bitnom potezu koji je iz najstarijega dijela grada vodio prema nižemu dijelu grada, to je današnja ulica od Domina. I upravo zato je bila važna i zato što se u odnosu na nju su se vukle i neke druge srednjovjekovne ulice. U njoj je u razdoblju srednjeg vijeka bila i između ostalih smještena i bratovština flagelanata, bičevalaca, kakvih je bilo u mnogim europskim gradovima. Ono što je važno spomenuti da je crkva Domino bila jedna od reprezentativnijih crkava srednjovjekovnog Dubrovnika, a to možemo zaključiti između ostalog i po tome što je bila trobrodna. Dakle, imala je tri broda, glavni i dva bočna broda, kao što su to, na primjer, imale i crkva Svetoga Vlaha i katedrala, i po tome je u stvari jedinstvena među manjim crkvama srednjovjekovnog Dubrovnika. Nažalost, srednjovjekovna crkva teško je stradala u velikom potresu iz 1667. godine, u kojem su uništene brojne značajne dubrovačke građevine. Danas vidimo baroknu verziju crkve Domino. Srednjovjekovna crkva Domino, srednjovjekovna crkva svih svetih, imala je i kriptu, dakle jedan podzemni prostor. Osim toga, u crkvi naravno se, kao i svim dubrovačkim crkvama i samostalima, su nalazile grobnice za građane Dubrovnika i članove bratovština koje su u crkvi djelovale. A osim toga, uz crkvu se nalazila i bratovštinska kuća, dakle mjesto gdje su se sastali bratimi onih članovi onih bratovština koje su u crkvi djelovale. Stoga je bratovštinska kuća, današnji dom Marina Držića, bio povezan sa crkvom, dakle jednim prolazom. Pred crkvom, kao i u crkvi gdje su bili brojni grobovi, pred crkvom se nalazi grobnica bratovštine Zidara. Naime, crkva je nakon velikog potresa u stvari bila najpoznatija po tome što se u nju nalazilo sjedište bratovštine Zidara. Znamo koliko je građevinski sektor uvijek bio važan, pa je naravno bio važan i tada, pogotovo u vremenu kad se grad obnavljao nakon potresa. I zanimljivo je spomenuti da je jedan od gestola, dakle upravitelja bratovštine, bio i znameniti dubrovački graditelj Ilija Katičić, koji je između ostalih stvari koje je radio za Dubrovačku republiku bio i posljednji arhitekt koji je dovršio Dubrovačku katedralu. Dakle, on je bio vrlo važan u ne samo dakle, na tim državnim projektima, nego i na projektu barokne obnove ove crkve. Također, poviše groba bratovštine vidi se na latinskom uklesano ime bratovštine Zidara, ali i njihovi alati. Sama unutrašnjost crkve krije bogatu povijest. Srednjovjekovna crkva Domino uz dakle, glavni svoj korpus imala je i jednu kapelicu. Kapelica je preživjela veliki potres i u obnovi crkve Domino nakon velikog potresa pretvorena je u sakristiju crkve, a ta kapelica bila je posvećena svetici Svetoj Apoloniji.
i zato se u današnjoj crkvi Domino na jednom od zidova nalazi i drveni pozlačeni kip Svete Apolonije koji potječe iz te stare kapelice koja se nalazila uz tu staru crkvu Domino, a kasnije je dakle, ta kapelica kažem, pretvorena u sakristiju. Ono što naravno barokna obnova donijela ovoj crkvi je jedan veliki jednobrodni prozračni prostor, dakle jedan ambijent potpuno drugačiji od srednjovjekovne crkve. Njime danas dominira glavni oltar koji je napravljen sredinom 18. stoljeća i nekoliko umjetničkih dijela. Na glavnom oltaru, naravno, to je možda najpoznatija slika u ovoj crkvi, to je oltarna pala napulskog slikara Andreja Vakara koja prikazuje slavu svih svetih. Od ostalih slika u svakom slučaju treba istaknuti svetog Jeronima, rad jednog mletačkog slikara s početka 18. stoljeća, Bartolomea Literinija, i možda kao jedan kuriozitet, jednu sliku četvorice okrunjenih mučenika koja potječe sa jednog bočnog oltara, danas nestalog bočnog oltara te crkve, koji je bio podignut sredinom 18. stoljeća. Naravno, tu su i drugi elementi poput propovjedaonice, poput pjevališta koje je izgrađeno na samom početku 19. stoljeća, ali ono što je tu u svakom slučaju važno za istaknuti je to da je kroz čitavo 18. stoljeća, znači u cijelom tom baroknom periodu, crkva bila svako malo uređivana i urešavana, dakle bila je stalno, da tako kažemo, predmetom pažnje bratovštine zidara koja je imala sjedište u ovoj crkvi. Nakon pada Dubrovačke republike u ovu crkvu je prenešeno i sjedište još jedne bratovštine, a to je bila bratovština postolara i papučara, čiji su zaštitnici Sveti Krispin i Krispinijan, koji su između ostaloga prikazani i na plafonu crkve. Ono što u svakom slučaju moramo reći da je ova crkva danas našim sugrađanima sigurno najpoznatija po dvijema stvarima. Prva je da je se vezuje uz ime i djelo Marina Držića, koji je bio jedno vrijeme i upravitelj, rektor ove crkve. I stoga se uz crkvu nalazi i dom Marina Držića koji je posvećen njegovom liku i dijelu. Naravno, moramo znati da je on ovakvu crkvu nije nikad vidio, ona je dakle napravljena, kao što smo spomenuli, nakon velikog potresa, dakle stotinja godina nakon njegove smrti. On je naravno vidio onu srednjovjekovnu, trobrodnu, staru crkvu Domino. Druga stvar po kojoj je ova crkva poznata su sigurno božićna bogoslužja, to je znameniti tamburaški sastav koji uveličava sva božićna bogoslužja božićnog vremena u ovoj crkvi, koji je poznat ne samo po velikom broju svirača na tamburicama, nego i po načinu izvođenja božićnih pjesama. Važna osoba koja je vezana za ovu crkvu osim Marina Držića je i Isusovac Bartol Kašić, koji nije bio rodom Dubrovčanin, ali je velik dio svoga opusa i svoga života proveo u Dubrovniku i najpoznatiji kao jedan od stvari od najvažnijih hrvatskih jezikoslovaca uopće, koji je u ovoj crkvi također jedno vrijeme, početkom 17. stoljeća, djelovao i propovijedao, o čemu danas svjedoči i jedan spomen ploča koja je postavljena u crkvi. Glavni oltar crkve krasi oltarna pala baroknog slikara Andreja Vakara iz Napulja, čija se dijela nalaze u još nekim dubrovačkim crkvama. Mi u Dubrovniku imamo dvije njegove oltarne pale. U dvije za Dubrovnik zaista značajne crkve. Jedna je ova, crkva Domina, a druga je crkva Gospod Karmena. I tamo u biti u relativno malom prostoru imamo tri velika oltara. To je dakle Karmen je bio prostor gdje su bile palače i gdje u stvari je, to je bila jedna elitna crkva svoga vremena, i jedan od tri oltara u toj crkvi je oltar koji je naslikao Andrea Vaccaro.
Andrea Vaccaro dakle slika i ovu sliku. Slika je sa prikazom svih svetih, a u gornjem dijelu u stvari imamo uznesenje Bogorodice i Sveto Trojstvo, a u dva reda su sveci koji na neki način predstavljaju sve svete, dakle sveci koji su onako najčešći, najprepoznatljiviji i simboliziraju svece uopće. Sasvim lijevo, odnosno desno kad gledamo ovaj sliku, u gornjem redu stoji Sveti Vlaho i on drži model jednog grada koji je onako model grada generalno, više kao pojma grada nego samoga Dubrovnika, što nam eto govori da u stvari Andrea Vaccaro nije vidio Dubrovnik i nije slikao Dubrovnik kao grad koji Sveti Vlaho drži u rukama, nego jednu utvrdu koja predstavlja grad sam po sebi. Dakle, pored Svetog Vlaha nam je Sveti Luka. Sveti Luka je slikar, on drži paletu i kistove u rukama. Zatim, za svetice u stvari nismo baš 100% sigurni, ali ova sa strijelicama bi bila Sveta Ursula. To nam je dakle ova grupa sa desne strane, dok ispod sasvim u kutu sjedi Sveti Petar, on drži ključeve, a pored njega je Sveti Ivan Evanđelist koji dakle piše svoje evanđelje. I to je jedan tip Vaccaro u stvari imao razrađene ikonografske tipove koje onda uvijek kao ikonografska rješenja ponavljao. Tako da na slici u Carmenu, na koji se stalno vraćam, jer to je u stvari taj nekakav lijepi par koji imamo u Dubrovniku, imamo također prikaz Svetog Evanđeliste na otoku Patmosu koji piše svoje evanđelje i on je u biti isti taj lik, jednako obučen, iz malo drugčijeg kuta naslikan. Vratit ću se opet na ostale svece, ali sad bi recimo spomenula i lik Boga Oca, koji se naravno, Sveto Trojstvo je također prisutno na ovoj drugoj Vaccarovoj slici. Tamo smo imali, za mene kao restauratora s te pozicije je interesantno reći, imali smo oštećenja na dijelu nosa sveca i što smo napravili, onda smo proučili lik ovoga prikaza Boga Oca, jer po tim nekim tipovima lakše nam je onda i u biti nadodati te nedostajuće elemente i uklopiti u cjelinu kad još malo proučimo i druge neke primjere istog autora na koji način je on to sam rješavao. S druge strane, dakle, imamo u prvom redu opet dva lika. Jedan nam je Sveti Mihovil, on drži vagu u jednoj ruci, u drugoj je taj njegov karakteristični mač i on ima i oklop i kacigu na glavi. A pored njega je Sveti Ivan Krstitelj u prepoznatljivom krznu, njegovoj odjeći koji nosi. Iznad njih su četiri sveca. Ta četiri sveca bi nam bila Sveti Dominik, pa pored njega Sveti Antun sa karakterističnim ljiljanima. Zatim imamo Svetog Antuna Pustinjaka i pored njih je Sveta Katarina Aleksandrijska. Gore imamo, naravno, Isusa, Boga Oca i Golubicu kao Sveto Trojstvo i Bogorodicu koju stvari na oblacima u nebo nose anđeli. Oltarna palas, glavnog oltara crkve Domino, restaurirana je kroz redovni program Hrvatskog restauratorskog zavoda, restauratorskog odjela Dubrovnik, te u potpunosti financirana sredstvima Ministarstva kulture. Restauracija je trajala oko 5 godina, radovi su započeli 2012. a slika je ponovno postavljena u oltar 21. prosinca prošle godine. Voditeljica radova bila je Mara Kolić-Pustić, voditeljica restauratorskog odjela Dubrovnik. Slika je naslikana na platno. To platno je što generalno je karakteristika platna, da ono s vremenom se opušta i u biti postaje veće svojom dimenzijom kako se rasteže i onda se
naslanja na bridove, podokvira, što isto tako prouzroči oštećenja. Slika je uvijek u najboljem stanju onda kad je ona napeta na podokvir, kad stoji zategnuta. Sva druga stanja u biti dovode do daljnjih degradacija svih onda materijala, jer dakle na tom platnu koje je elastično stoji podloga, preparacija na koje je onda slikani sloj, na koje su lakovi i sve to zajedno se puno bolje ponaša kad ima jedan nositelj koji je sam po sebi siguran i čvrst, nego kad je to sve onda u nekakvom tako drugom stanju. Dakle, trebalo je i slika je prije bila i podstavljena na jedno drugo platno, dakle već je bilo ojačanje na toj slici, zato što je ona u stvari imala relativno brojna mehanička oštećenja, imala je i rupe i nekakve baš ono zarezotine i bilo je i rupa od gorenja, od svijeća. Tako da u stvari smo mi kad smo odstranili to dublirno, staro dublirno platno koje je tek djelomice još držalo, imalo vezivnu moć i vezivalo originalno platno, ispod smo pronašli zakrpe iz jedne još starije intervencije, dakle slika je što šta prošla u tom svom vijeku. I ono što smo mi onda napravili, odstranili smo dakle sve te ostarjele kasnije aplicirane materijale, uključujući i sve nečistoće i u ovom slučaju je bilo dosta i preslika, dakle boje koja je osim oštećenih zona također prekrivala i original. Dakle, sakrivala je nešto što je samo po sebi puno vrijednije jer je originalno, naravno i kvalitetnije naslikano i reducirala oštećenje onda stvarno na one zone gdje zaista nije bilo više originala. I nakon što je to napravljeno, slika je postavljena na novo platno koje je preuzela sad tu nosivu ulogu. Napeta je na jedan odgovarajući podokvir koji onda u biti se može s vremenom, ako je potrebna kope, dođe do opuštanja platna, on se može lagano proširiti bez stresa za sliku, dakle postoji mehanizam na koji se taj podokvir širi. Sva oštećenja, nedostaci i u osnovi i u slikanom sloju su onda zapunjena kitom i nakon toga je napravljen retuš. Taj retuš se također radi u dvije faze, dakle postoji podslik retuša i završni retuš. Mi u biti podražavamo način slikanja samog autora kako bi se onda ta oštećenja što bolje uklopila original i kako bi u stvari original opet u toj nekakvoj svojoj punini došao do izražaja, a mjesto oštećenja postala recimo ona koja će biti zadnje zamjetno u odnosu na sve ostalo. Ono što je recimo još interesantno, a vezano je uz restauraciju, dakle slika je bila ranije u dva navrata restaurirana, bila je u još više navrata i recimo tako pofreškovana onako nekakvim premazima. To su materijali koji onda s vremenom znaju i vezati na sebe nečistoće, i potamniti, i požutiti, izgubiti prozirnost. Tako da se u stvari dogodilo da se stvorila jedna dosta tamna smeđa gama koja je prekrivala cijelu sliku, uključujući i te oblake na kojima nisu samo Sveto Trojstvo i Bogorodica, nego također i svi sveci, jer oni su svi u nebu na oblacima. Tako da u stvari nakon restauracije mi opet iščitavamo te oblake na kojima sjede i Sveti Petar i svi ostali sveci, dok je prije restauracije se činilo da su oni u stvari negdje dolje na zemlji, jer je to bilo tako smeđe i tamno. Samu oltarnu palu dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić blagoslovio je na blagdan Sveta Tri Kralja. Na jesen je predviđeno predstavljanje publikacije o izvedenim radovima na oltarnoj slici zajedno s predavanjem o njenoj restauraciji. Crkva Domino predstavlja neizbrisiv trag baštine koju su nam naši preci ostavili, trag ostavljen u kamenu koji će nas još dugo vremena podsjećati na veličinu i značaj Dubrovnika i njegova povijesnog nasljeđa.